prijatelji, radujem se što s vama mogu jutro slaviti ova sveta tajstva. Radujem se što ćete vi u svojoj duši osjetiti, pohodio me Bog. Nešto se u meni dogodilo, kao što danas ćemo čuti kako se Isus preobrazio pred apostolima. Malo im je, rekli mi smo, kroz špijunku otvorio da vide ono što ih čeka ako budu živjeli kao pošteni i dobri ljudi po vjeri. Ali oni htjedoše ostati, međutim kaže, ne, nema, dečki, idemo mi, ja se spremam na dalek put preko Kalvarije. Dakle, nema mira, nema te zadovoljštine lijepoga života. A drugo što ćemo danas čuti je jako važno, Abrahama, praoca naše vjere. No prije toga, vi se sjećate Izraelci u babilonskom sužanstvu. Babilon je pojam grijeha. Babilon je pojam doći do Boga i srušiti ga. Gradili su kulu do neba. To je kula bogatstva. To je kula sebičnosti. To je kula egoizma. Ne treba nam Bog. Mi smo bogovi, kao što su neki pisci, Sartre, Zola, govorili. Braćo i sestre, danas smo i mi po tom razmišljanju, možemo reći, i mi smo danas u jednom Babilonu. Mi smo danas postali bogati, bahati, umišljeni, niko niski. Svako je pametan, svako sve zna, svako ima rješenje. Penjemo se, penjemo zašto? Da se popremo pa da se srušimo. To je Babilon. Šta mislite? Kad bi danas, a pomalo se ovo načima, ovaj rat načima ekonomiju, načima standard, načima knjižice, načima banke, sve pomalo stišću da mi osjetimo, šta mislite ako se vratimo na plug? Na ralicu. Ako se vratimo na ožeg i maše, na ognjište, pa ćemo ići kod susjeda ulopati, donijeti vatre da svoju potpalimo. To je bilo. Ja se sjećam i mnogi od vas. Ali teško će se biti. Ljudi će, kad bi se to povraćalo nazad, mi bismo mnogi od stida i srama umrli. Morali bi jahte pobacati, vile zatvoriti. More, ne bi više išlo niko na more, jer bi morao bašću kopat da preživi. Vidite, taj novi Babilon jeste novi Babilon grijeha. A začinit će ga izgleda Ujedinjene nacije, jer traže, pazite, Ujedinjene nacije traže da se u cijelom svijetu ozakoni abortus. E to je Babilon. Ubijanje je slobodno. Ubijajte, ubijajte ljudi, majke, ubijajte svoju djecu. Mladi, živite nemoralno, drogirajte se, alkoholizirajte se. Budete jedni protiv drugi i evo ti rata. Molimo danas, braći i sestre, ako se i ruši taj Babilon, da bude to polako, da ova bijeda i sirotinja ne osjeti da ne mora ići svoju djecu slati u rat. Slati u prostituciju da zarađuje za svoje dijete. Bože, pomozi. Mi nismo više hrabri jer malo vjerujemo. Povjerujmo poput Abrahama. Povjerujmo protiv svake nade. Vjerujem da je naša vjera i slaba, i slabašna, i bolesna, i nekakva umjetna. I često puta ljudi idu na Uskrs i Božić na misu kako bi zatvorili tu svoju nevjeru. Da joj, idemo mi na misu, polnoćku, idemo u Đakovo, idemo u katedralu. Ma ovdje ostanimo mali ljudi, obični. Povjerujemo Isusa Krista. Povjerujemo i obratimo se evanđelju. Da bi se u nama nešto dogodilo, mi moramo primiti. Dakle, ako je misa danas i slušamo Božju riječ, da bi se nešto promijenilo, mi moramo upiti tu riječ. Ona mora postati dio nas. Ne preko nas da prođe. A obično je tako.
U kakav svijet dolazi riječ Božja? Kakav svijet izgleda? Evo jedan naš poznati glumac, vi ga bolje znate nego ja, Alan Delon, kaže: spreman sam otići s ovog svijeta, povraća mi se od ljudi. Sve sam proživio i vidio. Dakle, nema što nije doživio. Povraća mi se od ove epohe, jer nema više poštovanja prema nikome. Nemam za čim žaliti. Sve se vrti isključivo oko novca, rekao je poznati legendarni Francuz. E, to je taj Babilon. Sve se oko toga vrti. Jer se kod vas oko toga vrti? Jer se kod nas svećenika oko toga? Je. Nemamo više skromnost. Sjećam se, ja opet se vraćam na tog svetog svećenika Nestorovića, koji imao ured 3 sa 3. To je bila ispava ona i ured i za vjeronauk. Ali crkva, ta, život je vrio duhovnosti, vrio prvo u njemu. Dakle, ako mi, vidite ovaj svijet gdje pada Božja riječ, nigdje, neće ostati. Ljudi kažu, Njemačka i ove zapadne zemlje, nema tu vjeru. Dakle, a danas nas poziva abrahamovska vjera. Vjera protiv svake nade. Ovaj Abraham je divan. Kako on dobiva informaciju od Boga, tvoje potomstvo će biti najveće na svijetu, bit će ga kao pijeska na obali morskoj. A idi, ubi sina Izaka. Bože moj. Koje je to iskušenje? I on uzima si. Vodi. Vodi gore negdje gdje će naći bund. Kaže Izak, pa čača, pa koga ćeš ti klat? Nema ovce. E, znači, Bog će se pobrinuti. Bog će se pobrinuti. Nemam kruha, ali Bog će se pobrinuti. E, to je ta vjera. Nemam, ali bit će. Zašto? Jer vjerujem, valjda će Bog ono koje vjeruje spasiti. I povjerova Bog, Abraham. E sad, ovdje je ovo dvojako. Mi se u korzemi čistimo. Od čega? To je novac, to je auto, sob, to je neka banka, karijera, holo, sebičnost. Pomozi mi, Gospodine, da to učinim od toga barem nešto. Nemoj da ja stalno budem prvi. Nek bude onaj za vratima, prevodi ovdje, pobudi mjesto mene. Nemoj. Sebi malo skljaštri, sreži to što je u tebi, što te smutava. Ajmo malo biti zajedno. Iako svi volimo biti u zadnjem redu, to ne znači da smo zadnji. Mi hoćemo zdravlja, Bog šalje bolest. E, prihvati bolest. Aha, to je to. Onda ti prihvaćaš. To je protiv svake nade. Da ćeš ozdraviti. Abrahama budi na vjeru. I kasnije Abraham imao 8 sinova, 8 sinova, zaista se razmnožilo njegovo kraljevstvo na sve strane. Povjerovao u Boga. Protiv svake nade, pa ono, znate, imamo jednu finu molitvu. Stari isto znali, primi, Gospodine, svu moju slobodu. Razum i svu volju, sve što imam i posjedujem, darovao si meni. To tebi vraćam, e, to je to. Sve si mi dao, Bože, sve. A ja ne vjerujem. Vodiš me, paziš me, stvaraš me, ljubiš me, umireš za mene, ja te ne volim. Ali bilo je slučajeva gdje su ljudi zaista vjerovali protiv svake nade. Evo jedan događaj, ja sam bio tad mlad svećenik. Jedan me kolega, prasubra svećenik, pozvao, Marko. Ima u Đakovu jedna obitelj, a koliko znamo, ti voliš pomagati, da li možeš doći pa pogledat šta im treba? Otišao ja u tu kuću. Ušao sam u kuću, mama leži na krevetu. Djeca igraju košarku na zidu, metli koš. Otac otišao, nema ga. Sad ja pitam mamu, šta je bilo? Pa kaže, svećeniče, ja sam majka i volim život. Imam 3 djece i odlučila sam se da rodim 4. Ali liječnik mi je rekao, ako rodiš 4, ostaćeš nepokretna. A Isus, pa ja ne bi rodio sigurno.
Ona kaže, ja sam rodila četvrto dijete, zato sad ležim u krevetu. Muž me napustio, djeca igraju, niko, svi bježe od mene. Ja sam rekao, ja sam došao koliko ja to mogu. Pomoću te i podržat ću te i ohrabrit ću te. Ali ona kaže, ja i dalje vjerujem da ću ustati iz kreveta. A Isuse moj, ka ja sam se skamenio. Pa Bože, rekao sam, daj meni te vjere. Ja hodam, a ne vjerujem. Ja vidim, mogu igrati nogomet, ali ja nema vjere. I kaže ona, više volim djetetov život nego svoj. E to je Abraham. Ipak se nadam da će mi Bog pomoći. Ja sam joj pomogao koliko se moglo u nekoliko navrata, ali sam ostao zapanjen i zadivljen. Samo zadivljen, jer nisam ni nadalje imao njeznu vjeru. I nadalje sam bio mlak. Bože, hvala ti za ovog Abrahama, hvala ti za ovu majku. Mi često puta gledamo druge, ali puni sebe, imamo zid pred drugima. Mi smo samo dostatni, mi sami sebe, svi mi, drugi su manji od mene. Bože, pripravi nas da možemo živjeti sa seljakom, sa pekarom, sa kuharom, sa domaćicom, sa onim koji kupi smeće, da svi ti budu sa mnom i ja s njima fino živim i nisam i protiv nikoga. Da pomiješamo to. Ne najbolje sa sobom imam. Izabro ovog, ono, sve što, direktori, sve. Ne, izaberi ove. To je put kršćanina. Te je Isus izabro. Te je rekao, ja sam došao radi vas. Ne radi pravednika, došao sam radi grešnika, vas mali ljudi, vas prezreni, vas nepoznati, vas koji niko neće pogledati, zbog vas sam ja došao. To je Isus, to je korizma, to je promjena, to je obraćenje, to je drugačije živjeti nego do danas. Trebamo naučiti slušati, a ne govoriti. Piše Sveti Franjo. A Sveti Franjo bi nam trebao danas u ovom, da ovaj Babilon nestane. Sveti Franjo je obnovitelj crkve. Obnovitelj. Po njemu se crkva obnovila, postala drugačija, svjedan sam. Kaže on, došao neki čovjek, mladić, pa pita, mogu li ja ići u tu vašu družinu? Možeš, kaže, kako ne? Šta imaš? Sve prodaj. Sve on prodao siromasima. Pa došao je tamo kod njega i kaže njemu Franjo, a šta sad da radim da budem svet? Peri pod. Pazi, peri pod. To ti ne radiš onom svom dječaku koji dođe na vježbanje za meso reza. A on kaže, jedan dan, drugi dan, šta? Opet peri pod. 10 dana tako. Kad dođe jedan brat i kaže, Franjo, nema onoga. Otišao. Kaže Franjo, šteta. Mogao je perući pod susresti Boga. Svidio? Perući pod susresti, ne leteći, noseći avione i ove dronove po Zagrebu, nego perući pod. Najobičniji posao, to je to obraćenje. On njega uvjerava, ti s malim, najmanjim činjenjem možeš vidjeti susresti Boga. Braće, sestre, ovo je nama poruka. Mi želimo možda nešto drugačije živjeti, ali nismo još susreli Boga na ovakav način. Zato trebamo otići u samoću, šutjeti. Ja prvi. Šutjeti. Ja sam puno put osjetio. Išao sam u Kartuziju na duhovne vježbe po 3 dana. Groblje, znate šta je, gore, teže nego ja kad sam sjeo onu ćeliju, lego, drto sam ko prut. Nema nigdje niko, ali ja se bojim te samoće. Zato su ti frateri rekli, ovdje je teško ostati. Ne možeš izdržati samoću, šutnju onaj hodnik 100 metara dugačak, okolo šuma, sam, stvarno sam, e ti i Bog ste sami. I vi ste na koru, ti malo se osamljeni, vi bolje možda ćete upoznat Boga danas. Jer nema gužve oko vas. Bolje čujete.
bolje osjećate, bolje želite, Bože prožmi me, kao onaj kvasac u onoj, onom kruhu ko što pater Ilija pravi, diže se, on ga peče, mi jedemo, to je taj kruh možda koji ćemo nakon ovog Babilona se vratiti pa peći svojoj kući i jesti djeca i majka i otac, to je taj. Vratiti se tom prvom iskonskom, ali i tom vratiti se prvom iskonskom Abrahamovskoj vjeri, to je prvo. Trebamo razlikovati glavno od sporednog. Jedan profesor pa je pozvao svoje bivše studente u svoj neki tamo apartman i kaže idem kavu ispeći, jel tako, ne skuvati. Kavu mi draga ispeći, jel ne skuvaj. Što su fino Bosanci pjevali neka lijepe pjesme. Mogla su slušati i djeca i baka. Svi su mogli slušati, a ona je svaka zapjeva, babu moraš istrati u jednu sobu, didu u treće, ja u četvrtu, jer ne smijemo zajedno. To je ubi. Vidite, to je bilo vrijeme normalno. I kaže, donio on, ali donio skupo cijene šalice. Sve različite. Sad oni biraju šalice. Sve uzeli one skupe šalice. One slabe, kaže on, hoćete vi pit kavu ili ćete šalice gledati? Kava je važna. Ne, vidite, kava. Mlijeko je važno, ne tetrapak. Važno je ono što je unutra spakovano. Sveto pismo je važno, ne možda ova knjiga kakva je, nego ove riječi su važne. I sad mi te riječi da oplodimo mi, slušamo mi, živimo po njim, tim riječima, mi idemo u svoj život po njima. I onda on veli, vidite, dragi Bog je stvorio kavu, a ne šalice. Zamislite. U šta vi gledate kad pijete kavu? U ono koje je ispeko kavu, u šalice ili u kavu, vidjet ću jutro svoji naši dobro peku kavu, malo neka zaslade, ali džaba je, pa popiješ. Dakle, braće i sestre, gledajmo glavno. Gledajmo Isusa. Gledajmo Isusa koji je preobrazio se pred apostolima. Oni su začudili šta je. On je malo otkinuo onog komadić neba. Tako će biti, ali on nastavlja posle. Ja idem prema Jeruzalemu. Tamo ja moram završiti ovo. Je samo da vidite malo da se osladite. Kao kupiš bombona vrećicu pa djetetu dadneš jednu. Ovo ne daš, čekaš za Uskrs, kad bude. Onda se ti osladiti, cijelu vrećicu ću ti dati. Dakle, vidite, osladimo se nebom. Osladimo se onim što nam Bog dragi nudi i da kako mi se vraćamo uvijek u našu postobinu, u našu obitelj, u našu narode. Evo, dakle, recimo Sveti Jeronim kaže, rođen je od kršćanskih roditelja, išao je, putovao je i kaže, odrastao je u atmosferi u kojoj nije bilo nikakvoga krivovjerja. Vjernic. A onda vratio se on opet dole u Dalmaciju, pišu, u Split vele. Jer on im se vraća ponovno u Stridon, koji mu je donio duševni mir, nije, jer je tamo zatekao mrtvilo duha. Vjera vjeru otaca svojih. Kaže da je tim ljudima gospodin trbuh. A Isuse moj. Pa to je Babilon. Trbuh gospodin. Imanje gospodin. Imovina. Ne smije biti trbuh Bog. Ne smije biti ljepota Bog. Ne smije biti osoba Bog. Ne smijem ja biti. Jo, ja svećenik. Ne, ja moram prat pod. Ja moram tako upoznati gospodina s tim malim običnim stvarima. I onda on veli, a da se živi od dana do dana i da je domovina otaca prepuna neotesanosti i prostraštva. Jučer me veli neka gospođa bila u nekom društvu. Zapravo bila tu na parkingu kod nas. I pita neko, gdje je onaj aparat gdje se ubacuje karta za parkiranje. Kaže, nema ga, negdje daleko. Kaže, kad je ona počela vulgarnu pričat, psovat, kaže, stalno mi se žena zbog parkiranja ne može naći, ona kaže, ja još evo, tri dana mi se vrti te ružne riječi, te glupe riječi od jedne žene koja je došla sa njemačkom registracijom i traži parking. Evo ti vidiš, Babilon.
trbuh, pare, torbice, nokti, ruž, auto, motor. Vidite, to je taj Babilon. A di je ožeg, di su maše? Di je kruh ispod peke? Di je mama koja je ognjišta loži? E, vidite, to smo mi sve razbusali i došli smo u situaciju da nemamo više radosti. I ovo je potvrda vjere. Potvrda vjernosti Bogu. Ali gledajte kakva je vjera, recimo, u Njemačkoj, kad sam je već spomenuo. Slušajte. U Berlinu, glavnom gradu Njemačkoj, ima 3,3 miliona stanovnika. 60% stanovništva nisu vjernici. Pazite, nisu. Tamo ima naši koliko hoćeš, ko mravi. Ima 9% katolika. Slušajte, Berlin, 9% katolika. 23 protestanti, 8% su muslimani, Hrvata ima 11.500. Zamislite vi, gdje mi živimo? I tu dolaze ovo danas evanđelje. Neće doći nigdje, sve je to na trgovima, sve je to na pijacama, sve je to u centrima, jede, pije, čeka, pije pivu, kaže, do ga ne sruši. Ja sam gledao u Minhenu onaj Oktoberfest. Bože, dragi, što se pije. Ovo vi, ovo nije ništa mi pije. Pije toliko da se sruši, da prostiš, pa izriga, pa ponovo pije. Dođe prva pomoć, ispumpa, on opet pije. To je trbuh. Bog trbuh. Bože moj, pa nisi ti nama sad trbuh stvorio. Pa stvorio si pamet i srce i razum, to traži tebe, to traži beobrazbu, to traži promjenu, to traži mijenjanje života. Pod hitno mijenjajmo to. A ovo je bonbon. Neka žena umotana u preveliku odjeću nije imala, dakle siromašna, uzela nešto bez veze i došla u trgovinu kupiti što je treba za kuću, ali novac nije donijela. Nema novaca. I ona kaže trgovcu, evo stavi to na crtu, ja ću tebi donijeti. Nema, kaže, kod mene na crtu. Ili pare i nema robe. A neki čovjek stavio, kaže, joj, daj toj ženi. Hvala Bogu za tog čovjeka. Daj joj to što traži. Ona ima puno djece, siromaša. Vidi kako je obučena. Sve na njoj široko. Kaže, ne, nema to. A onda smiluj se on i kaže ženi, imate li vi popis potrepština? Imam. Ona napiše na brzinu što je treba i stavi ovdje, a on ovdje kaže, ti stavi ovdje popis taj papir, a ja ću stavljati ovdje robu i kad se izjednači, nosi kući. On trpa, nikako da pretegne ovaj papir. Kaže on, ovo još nisam susreo. A onda ona veli, dragi moj prijatelju, Bože moj, znaš li ti moju nevolju? Znaš dobro što mi je potrebno. Sve stavljam u tvoje ruke. E to je to. Pa dobiješ sve. Pa ljudi, stavimo danas ovoj korizmi. Počnimo stavljati u Božje ruke. Bože, stavljam ovu zajednicu u tvoje ruke, stavljam svoje svećeničko srce u tvoje ruke, stavljam našu hrvatsku domovinu, stavljam i ovaj rat, zaustavi taj rat. Ali ti kažeš, puno ste vi sagrešili. Ovi nevini plaćaju, 980 djece već je ubijeno. Djeca plaćaju tu našu glupost, taj naš trbuh, tu našu bogatstvo to naše, zasićeni smo mi, stalno nam nešto treba. Bože, pomozi nam da možda u ovoj korizmi budemo drugačiji. Jer ovaj trgovac je bio zbunjen. Ona je zahvalila i otišla iz trgovine. Mi zahvalimo Bogu danas što smo čuli ovu riječ i kad odemo iz ove crkve, iz ove mise, recimo Bože, od danas, slušaj, od danas sve stavljam u tvoje ruke. Od danas gledam tebe preobražen, ali ti ideš preko Kalvarije, daj meni da prođemo Kalvariju do Uskrsa i da onda jedemo te bombone. Ovo vrijeme postimo. Ovo vrijeme pomažimo ljudima, nađimo siromaka. Majka Tereza došla u Zagreb i tamo ispred katedrale. Kaže ovim, mi nemamo sirotinje. A ona ode u drugu, u treću kuću, pa šta je ovo? Kad gledaju ovi ljudi napušteni,
Odmah našla. Ona ima nos za siromaha. Ko je dobar, ko je plemenit, on nađe odmah. Nađe bolesnika, nađe siromaha, nađe tužnoga. Ja sam ovih dana bio na obitelji. Teški događaj se dogodio. Bio sam 2 puta po 5 sati s njima. Pokušao sam proživljavati te suze, tu iznenadnu činjenicu koja se dogodila. Bože, kako ljudi svašta trpe. Ja sam rekao, Bože, pa ja ne trpim ništa. Bože, molim te i za tu obitelj i za sve koji proživljavaju te teškoće. Ma mi smo pozvani vjernici, Isus nas poziva danas. Pronađite onoga kome treba. Obrišite suze i polako postite, molite i činite pokoru i djela milosrđa do uskrsnuća Kristova. Amen. Hvala si, Marija.